Kako otvoriti treće oko? To pitanje ima korijene u našoj zapadnoj civilizaciji, koja je kao prvo opčinjena sa istočnjačkim i nekakvim stvarima, a kao drugo naviknuta je da ako te boli glava, popit ćeš tabletu za glavu. Ako, znači, imaš nekakav problem, onda imaš tu jednu stvar koju trebaš napraviti i sve će biti u redu. Svijet nije jedna točka, svijet je tkanje. I mi smo dio tog tkanja. Vjerojatno Sanja očekuju da ćemo im dati praksu poput sljedeće. U ponoć, puni mjesec u svibnju, odi na vrh brda i nađi najviši jasen. Tamo se okreni prema zapadu, pljuni iza lijevog ramena i na lijevoj nozi 3 puta opskači oko jasena suprotno od kazaljke na satu. I onda zazovi kreaciju, reci kreaciju, otvori moje oko. I onda će se oko otvoriti. Vjerojatno očekuju, znaš, nešto tako. Ali mi ćemo vas razočarati da je veliki rad. U duhovnosti ljudi jako žele nekakve iskustva, nekakve mistične stvari. Žele okusiti to. Međutim, stvarnost je da ako smo mi zakrčeni našim kakicama, da mi ne možemo otvoriti naše unutarnje oko. Jer zapravo, sad pazite ovo, naše unutarnje oko je otvoreno cijelo vrijeme. Da, ali od smeća mi ga ne vidimo i ne čujemo i ne njušimo. I zato pitamo kako otvoriti naše treće oko. A treće oko ti ovako ispod slojeva i slojeva kakica maše. Tu sam, čuj me, zašto me ne čuješ? Znači, potrebno je maknuti slojeve. Ne znam ko je to primijetio, jeste li to primijetili, ali mi vam konstantno pričamo jedno te istu stvar. A to je, moraš početi meditirati i moraš početi raditi prakse. Odabrati tradiciju koja ti se sviđa, raširiti svoju znatiželju, entuzijazam, strast za životom i krenuti svojim putem i onda ti se otvori unutarnje oko. Ne postoji jedna praksa za otvaranje unutarnjeg oka. Ti možeš sjediti i mantrat 150 godina, oko, otvori mi se. Neće se otvoriti zato što ostale stvari nisu posložene. Tako da treba vam sustavan i sistematičan rad.